Nakon Svjetske zdravstvene organizacije koja je proglasila kraj pandemije, Vlada Republike Hrvatske proglasila kraj epidemije koronavirusa u Hrvatskoj. Ukidaju maske, a važne promjene slijede i za sve građane kojima je istekla osobna iskaznica. Donosimo reakcije građana na kraj epidemije. To je jako dobar potez da nema više epidemije, samo da nam Bog da zdravlje i da normalno živimo. Ponovno se otvara turistička ambulanta unutar povijesne jezgre grada, radit će tijekom ljetnih mjeseci. Iz gradskog kotara grada apeliraju da se misli i na stanovnike unutar zidina, a ne samo na turiste. Nama bi bilo puno važnije da ta ambulanta može pomagati domaćim ljudima. Ono što se do sada pokazalo kao veliki problem, svaka čast, radili su vrhunska doktorica i njena sestra, ali lokalci nemaju njoj pristup. Most doktora Franje Tuđmana u dekorativnim bojama, projekt Hrvatskih cesta za osvjetljenje mosta koštao skoro 1 milijun eura. Građani negoduju zbog trošenja novca. Dobar večer, poštovani gledatelji, u Dnevniku na znakovnom jeziku. Vlada Republike Hrvatske proglasila je kraj epidemije koronavirusa. U prijevodu, prestaju vrijediti sve mjere koje se tiču ponašanja tijekom epidemije, uključujući korištenje maski u zdravstvenim institucijama. Iz Opće bolnice Dubrovnik za Dnevnik su otkrili kad ta odluka počinje s primjenom. Bilo je to 20. ožujka 2020. kad je Vlada Republike Hrvatske proglasila epidemiju koronavirusa. Više od 3 godine kasnije konačno je došlo do kraja. Proglašenje kraja epidemije bolesti COVID-19 u Hrvatskoj temelji se na do danas stečenim spoznajama o virusu, virulenciji, posljedicama bolesti te mogućnostima zaštite populacije, tako da u ovom trenutku nema više potrebe za mjerama koje se propisuju u samim uvjetima epidemije. Ministar ističe kako se očekuje da će koronavirus ostati trajno prisutan u populaciji u manjem ili većem intenzitetu, a dodaje kako će se stanje i dalje pratiti. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović podsjetio je kako je Stožer civilne zaštite tijekom ove 3 godine djelovao kao operativno tijelo vlade i kao takvo je donio 530 odluka, a 531. je upravo ova kojom prestaje vrijediti naputak o korištenju zaštitnih maski za lice. To se tiče i svih djelatnika i pacijenata u Općoj bolnici Dubrovnik. Odluka je individualna, mi ćemo postupiti sukladno preporuci Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koji kaže da ostaje individualna procjena i nekakva preporuka, ali ne i obveza nošenja maski, tako da će po svemu sudeći maske biti prošlost. Čeka se pisana odluka nakon koje kreće primjena, a to bi se prema ravnateljevim riječima trebalo dogoditi u sljedećim danima. Dodaje Bekić kako su maske imale dosta pozitivnih efekata jer su spriječile ili bar usporile prijenos svih bolesti koje se prenose kapljičnim putem. Tako cijelo ovo vrijeme, ne samo da smo imali manje korone, zahvaljujući primjenama maske, već smo imali i drugih bolesti kao što je gripa. Kraj epidemije znači i da se sve isprave moraju obnoviti, to jest da se više ne mogu koristiti one koje su istekle kao što je to bilo moguće tijekom epidemije. Proglašenjem prestanka epidemije građani svoje istekle isprave moraju zamijeniti novima u roku od 30 dana. Preciznije, u roku od 30 dana trebaju podnijeti zahtjev za izdavanje novih isprava. I tu je važno napomenuti da je jedina obvezna isprava osobna iskaznica, dok putovnica i vozačka nisu obvezne. Inače, od posljedica koronavirusa u Hrvatskoj preminulo više od 18.000 ljudi, a oko 1,2 milijuna građana se uspješno oporavilo. Kako komentiraju kraj epidemije nakon više od 3 godine, pitali smo i naše sugrađane. Evo najzanimljivijih odgovora. Znate što ću vam reći, toliko smo se otuđili i prije korone. Ovaj ubrzani način života, znači svi trčimo za nečim i čini mi se kad je došla korona i kad smo stavili te maske da onda još i više nas to otuđilo, tako da odahnila. Ja mislim da ćemo odahniti svi. Prije sam se uvijek čudila, dođu na novi turisti, oni tamo, znači, za dalekog istoka imali su te maske i prije nego što smo ih mi nosili. I onda sam se uvijek pitala čemu to. Baš je bilo nekako ih i ružno vidjeti. I onda sad
praktički kad smo i mi ono, nosili ono vrijeme neko, pa to je bilo hororično. Niti se ko kome javlja, imaš osjećaj da svak bježi od svakoga, tako da stvarno je više bilo vrijeme, mislim da ćemo svi prodisati. Oni najbolje znaju. Ako oni kažu da je bilo vrijeme, vrijeme je. Ja imam povjerenje i vjerujem da je tako. Mislim, to je jako dobar potez da nema više epidemije, samo da nam Bog da zdravlje i da normalno živimo. Da nam bude svima naj, bez ikakve bolešćurine, što se tiče toga. Ali sad koliko je vjerovat u to, ja ne znam, stvarno ne. Pa, evo, super, baš mi je drago, zbog toga jedva smo čekali. Hvala Bogu da je gotovo, idemo žive kako treba. U Zagrebu se na prosvjedu danas okupilo oko 1000 medicinskih sestara, tehničara i nemedicinskog osoblja iz svih dijelova Hrvatske, tražeći veće plaće i bolje uvjete rada uz poruku da su obezvrijeđeni i ne mogu čekati promjene svoga statusa do iduće godine. Na prosvjedu je bilo i nekoliko desetaka prosvjednika iz naše županije, a govor je držao i predstavnik Dubrovačke podružnice sindikata Ivan Večerin. Dragi ministre, vozio sam cijelu noć da ti kažem da te volim. Došli smo da vam rečemo, ako drugi put budemo trebali dolaziti, da će doći 5 autobusa iz Dubrovnika. Došli smo da vam rečemo da ćemo zatvoriti bolnice. Ovaj put stvarno. Godinama stavljamo naše pacijente ispred svog interesa. Vrijeme je da počnemo razmišljati o našem zdravlju. Hvala. S većim brojem turista raste i potreba za liječničkom skrbi. Ponovno će biti dostupna ambulanta u povijesnoj jezgri, što su iz gradskog kotara grad dočekali s odobravanjem, no s dozom opreza, jer smatraju da bi se i građanima trebalo posvetiti više pažnje. Prilog Zrinke Majčice. Da je Dubrovnik pravi turistički grad potvrđuje i informacija da se sprema ponovno otvaranje turističke ambulante u staroj gradskoj jezgri. Kako kaže ravnatelj Doma zdravlja Dubrovnik Branko Bazdan, u tijeku su pregovori sa Dubrovačko-neretvanskom županijom i Ministarstvom turizma u vezi sufinanciranja turističke ambulante. Sigurno će biti jedna ordinacija, dakle ordinacija u jednoj smjeni. Mi smo ove godine zatražili da se financiraju ili sufinanciraju ordinacija i u dvije smjene, dakle dvije ordinacije, jedna jutarnja, jedna popodnevna smjena za 7. i 8. mjesec. Bazdan ističe kako je poželjno otvoriti ambulantu već u lipnju zbog potreba posjetitelja. Procjenjujemo da će biti potreba za nekim traženjima medicinskih usluga i vjerojatno ćemo o trošku doma zdravlja negdje oko 15.6. Početi sa radom ordinacije turističke u jednoj smjeni u starom gradu. No iako bi se većina složila kako je turistička ambulanta potrebna u povijesnoj jezgri, iz gradskog kotara grad ističu kako bi bilo bolje da je sve usmjereno i prema stanovnicima unutar zidina. Pa ne znam, nama bi bilo puno važnije da ta ambulanta može pomagati domaćim ljudima. Ono što se do sada pokazalo kao veliki problem, svaka čast, radili su vrhunska doktorica i njena sestra, ali lokalci nemaju njoj pristup. Tako da jednog dana kad dođem kod turista ovdje, onda ću vam odgovoriti na to pitanje. Krstulović ističe i kako je gradski kotar grad upozoravao kako bi na poziciji ambulante trebao postojati stacionar hitne pomoći. Tako da može pomoći turistima i domaćima u onim situacijama kad ljudi stvarno trebaju brzu upotrebu. A i omogućilo bi brže dolazak i saniranje svih zdravstvenih stanja i ljudi koji su potrebni. Za sada ona funkcionira na način
da samo je dozvoljeno za turiste, a doktori ne smiju izlazi vanka jer moraju stati na radnom mjestu. Kroz sezonu u srpnju i kolovozu turističku ambulantu posjeti otprilike 400 do 500 turista, a budući da liječničkog kadra nedostaje, u turističkoj ordinaciji dijelom će raditi specijalizanti koji će ljeto provesti u Dubrovniku, te pojedini liječnici doma zdravlja. U organizaciji Hrvatskih cesta sinoć je prezentirana nova dekorativna rasvjeta mosta doktora Franje Tuđmana. Nova rasvjeta koštala je skoro 1 milijun eura. Projektom je uklonjena postojeća dekorativna rasvjeta montirana prilikom izgradnje, te je montirana nova i moderna LED tehnologija koja omogućava veći broj scenarija. Poput brojnih mostova u svijetu, odnosno poput brojnih značajnih građevina u svijetu, se osvijetli most doktora Franje Tuđmana kao jedan od ulaza u grad i kao zapravo prva impresija. I vjerujem da će uistinu brojni posjetitelji, ali posebno naši sugrađani, uživati u ovoj novoj vizuri, noćnoj vizuri mosta doktora Franje Tuđmana. Evo sad su osvijetlili ovaj most na ovako fini način i ja im mogu samo čestitati i zahvaliti na tome kako brinu o projektima koji se tiču ove županije. Prije svega mislim da grad Dubrovnik i ovaj ulaz u grad i sama građevina mosta zaslužuje upravo ovakvu rasvjetu, jer je dosadašnja rasvjeta bila dotrajala, znamo i sami da ona već 20 godina nije bila mijenjena od kad je most napravljen. Mislim da je ovo sada nešto što grad Dubrovnik, što i sam most kao takav zaslužuje. Malo je duže trajalo, ali bilo je malo otežanih uvjeta sa snabdijevanjem pojedinih dijelova, znamo i sami da smo imali dosta otežane lance opskrbe za vrijeme COVID-a i za vrijeme ovih poskupljenja, ali evo sad je sve gotovo i mislim da možemo biti zadovoljni sa ovim što je danas prikazano. To cijena zamjene ove dekorativne rasvjete, odnosno troškovi su negdje na razini 800.000 eura i mislim da smo sada dobili jednu modernu i štednu, puno štedljiviju rasvjetu nego što smo imali do sada. Inače, nakon predstavljanja nove rasvjete održan je sastanak s čelnicima Hrvatskih cesta na kojem su istaknuti prioritetni projekti poput obnove ceste od mosta doktora Franje Tuđmana do Ilijine Glavice. O ovoj temi izvještavat ćemo u danima pred nama. A sviđa li im se nova rasvjeta i kako komentiraju njenu cijenu, pitali smo i građane. Slušajte, svakako atraktivno izgleda sad o cijenama, to je uvijek dvojbeno, znate. Vjerujem da je napravljeno u skladu sa zakonom, ja. Savršeno, baš je reprezentativno i jako mi se sviđa. Pa mogli su ih uložiti na nešto drugo. Mislim, lijepo svijetli sve to, ali mogli su te pare uložiti u nešto bolje. Previše para. A sad, lijepo je, ali previše para je potrošeno. Za ludo su potrošili sve. Bez veze mi je. Meni nije interesantno uopće. Ali dobro, neka svijetli. Ako nekoga gusta, neka svijetli. Bacamo pare svuđe, pa tako i na to. Mislim da nema potrebe. Pa je bez veze. Ne znam koja bi to atrakcija bila osvjetljenja. Ne znam šta se postiže s tim. A ne znam, jer ne mogu govoriti kad ne znam, ali vjerovatno je to skupa ova rasvjeta. Znam ja o čemu se radi. A je li to dobro da se toliko troši na to? Ne znam. Ne znam, stvarno. Ne mogu ništa konkretno reći, ali je li dobro ili nije, po meni nije, šta ja znam. Naravno, da mi se sviđa, to je na svjetskoj razini sada, sviđa mi se. 1 milijun eura, na što? Na svjetlo. Na svjetlo? Pa ja bi to preusmjerila na autocestu, iskreno. Ona svjetla su isto bila dobra, lijepa svjetla, ali to je preskupo onda, ako je to toliko. Za te pare, autocesta, rađe. 1 milijun eura? Ma ne ozbiljno. Pa što, za 1 milijun eura mogu pol grada uredi. A slušaj, ako je ono, a jes, vrata su grada, znaš. Ipak s mora ljepše viđe, jer ja isto navegavam, kad ulaziš, ljepše viđe nekakve boje, nego da vidiš no, nekako blijedo svjetlo na rivi u gružu. Nije ono, na, gusta.
Sinoć u večernjim satima, točnije oko 20 sati i 40 minuta, došlo do prometne nesreće u ulici Kralja Tomislava. U nesreći su sudjelovala dva motocikla. Vozač jednog motocikla izvršio nepropisnu radnju skretanja u lijevo i pritom udario u drugi motocikl koji je vršio nepropisnu radnju preticanja. Jedan od vozača zadobio je, znači vozač koji je izvršio skretanje, zadobio je lake tjelesne ozljede, dok je drugi vozač zadobio teške tjelesne ozljede, ali ne opasne po život. Protiv vozača koji je počinio, odnosno koji je izvršio nepropisno skretanje, podnijeće se kaznena prijava. Pa jučer je bilo negdje oko između 3 i 5 prometnih nesreća u vrlo kratkom vremenskom razdoblju. One se nastavile tijekom noći, odnosno današnjeg jutra. Srećom, osim jednog teže ozlijeđenog motorista, koji je srećom i mlad momak i izvan životne opasnosti, ali ima višestruke ozljede, tako da je on hospitaliziran. Svi ostali su nakon pružene hitne pomoći pušteni na kućnu njegu. A Dubrovnik kao da je u srcu sezone, bar sudeći po gužvama i broju gostiju. Prometno je ovih dana turistički djelatnici zadovoljni, a zadovoljni i u luci Gruž s kružnim putovanjima. Jutro su u Grušku luku uplovila dva veća kruzera koja su dovela skoro 5000 gostiju u grad. Kako su nam potvrdili iz Luke Dubrovnik, na jednom kruzeru bilo je 3000 putnika, a na drugom 1700. Vikend će također biti u znaku kruzera, a s obzirom na to da je još i nestabilno vrijeme, očekuju se još i veće gužve u prometu. Zanimljive vijesti donosimo i u nastavku. Ostanite s nama. Danas su počeli upisi u dječje vrtiće Dubrovnik. U Mokošici je otvoreno više od 100 upisnih mjesta. Liste čekanja i dalje gorući problem. Osobe s invaliditetom teško dolaze do institucija, ali i pojedinih odjela doma zdravlja. Za dio postoji rampa, a za drugi su građani prepušteni sami sebi. Gradska uprava još bez dizala, kao i palača Ranjina u kojoj je županija. I dani pred nama u znaku nestabilnog vremena. Donosimo i detaljnu vikend vremensku prognozu. Važan je dan za sve roditelje, započeli su redovni upisi u dječje vrtiće. U jeku priče oko dugih lista čekanja i činjenice da skoro 100 djece čeka svoj red na upis, razgovarali smo s ravnateljicom dječjeg vrtića Pčelica u Mokošici, koja otkriva koliko je mjesta dostupno. Pripreme za novu pedagošku godinu već su počela, samim tim krenule su i prijave za upis djece u vrtiće. One su službeno započele danas, a trajat će do 19. svibnja do podne. U Mokošici spremni za upise. Provode se kao i do sad, kao i zadnjih godina, kroz sustav e-građani, što znači da roditelji moraju imati nekakvu vjerodajnicu koju mogu ući u sustav da bi mogli upisati dijete u vrtić. Što se tiče samog procesa upisa, ne bi trebao biti kompliciran. Aplikacija navodi roditelje što i kako da odaberu, a sve obavijesti i način upisa, pravilnik upisu, stoji na web stranici Dječjeg vrtića Pčelica. Mogu se provjeriti i koje su prednosti upisa djece u vrtić, kao i koje se stvari boduju pri upisu u vrtić. Da li je to obitelj, cjelovita obitelj sa jednim djetetom, dvoje djece, da li dijete još ima djece upisane u vrtić, da li ima djece koja su starija, je li dijete s teškoćama, je li dijete ima prebivalište na području grada Dubrovnika. Mislim, sve su te nekakve stvari navedene u pravilniku i na roditeljima da je iščitaju i da vide na što imaju prava pri upisu i to dokumentirati onda. Kada se gleda dob djece, Brkić ističe kako prednost pri upisu imaju četverogodišnjaci, a onda se gledaju svi drugi. Kad se skupi određeni broj bodova, pravi se rang lista prema prioritetima, odnosno prema pravu ostvarivanja prednosti. 80 bodova je ono što čini, što nam daje do znanja da su tu dva roditelja zaposlena i da je najčešće jedno dijete u pitanju, znači roditelj ima primanja, ostvaruje primanja, nema nikakvih dodatnih olakšica ni za više djece, ni za dječji doplatak, ni ništa. Znači, to je nekakva, ajmo reći, ona mala atomska nukleus obitelj gdje su dva roditelji i dijete. I to je nekakav prag bodova. Tu je i prag upisane djece u dječjem vrtiću Pčelica. Brkić ističe kako je u spomenutom dječjem vrtiću slobodno 114 mjesta za upis.
tim da je 53 mjesta ili 51 mjesto rezervirano za djecu vrtićkog uzrasta, baš zato što četverogodišnjaci imaju prednost. Ali u svakom slučaju ćemo pratiti interes, ako bude manje potražnje za djecom vrtićkog uzrasta, onda ćemo raditi na tome da takve te odgojne skupine prenamijenimo u jaslične i da upišemo djecu jasličkog uzrasta. Kakvo je stanje s upisima u dječjim vrtićima Dubrovnik pokušali smo doznati od ravnateljice Franice Lasić, no na naše pozive nije odgovarala. Osoba se ne javlja. Molimo, pokušajte kasnije. Domouprava Dubrovnik raspisala je natječaj za ugradnju rampi za osobe s invaliditetom u stambene zgrade. Bio je to povod da još jednom provjerimo u kojoj su mjeri institucije grada i županije zapravo dostupne građanima smanjene pokretljivosti. Nepristupačnost institucija osobama s invaliditetom stara je priča, no problem nastaje kad to uključuje i zdravstvene ustanove. Izvijestili smo ranije o prometnom kaosu pred ambulantom u Gružu, taj problem još nema rješenje, no nije to jedina lokacija. Prema iskustvima naših sugrađana događaju se neuobičajene situacije i u domu zdravlja. Išla sam snimiti zubi oralnog kirurga i dočekali su me ovi momci iz prevoza, sanitetskog prevoza, i prevezli su me preko Skalina, to je ona desna strana doma zdravlja prema HZZO-u. Tu je uvijek bila prije rampa kao što i na lijevoj strani. Sad nema rampe i kad sam ja nakon jednog sat vremena to završila, normalno sanitetski prevoz je otišao na teren i onda je gospođa koja je dole radila kao portir ili kako se već to zvalo sad u koroni je, okupila još tri sestre iz ambulanta dole i da mi pomognu i da me prenesu preko onih Skalina. To je bio, prepričava Vojčić, jedini način da izađe iz doma zdravlja. Činjenica je da postoji lift, ali se do lifta teško dolazi, kaže naša sugrađanka, a dizalo se već godinama čeka i u gradskoj upravi. Sukladno najavama i obećanjima, grad Dubrovnik je naručio projektnu dokumentaciju, ishodova je ona izrađena. Sada krećemo u daljnje postupke dobivanja suglasnosti konzervatorskog odjela i onda u samu izgradnju navedenog lifta. Predugo smo slušali o tome kako u biti su konzervatori ti koji koče izgradnju lifta u zgradi gradske uprave, što nažalost nije bila istina, jer nitko konzervatore nikad nije ni pitao i to je jedina istina. A istina je da je i od ove izjave prošlo više od 5 godina, a od lifta još ništa. Situacija nije idealna niti u zgradi u kojoj je smještena Dubrovačko-neretvanska županija u Palači Ranjina, jer ni tu ne postoji način pristupa za građane smanjene pokretljivosti. Kako rješavaju taj problem, pitanje koje smo poslali županiji, a odgovor ćemo po primitku objaviti. A dok su institucije izvan dosega, situacija se za stambene zgrade mijenja na bolje. Iz gradske uprave javljaju kako je domouprava raspisala javni poziv za ugradnju rampi za osobe s invaliditetom i smanjene pokretljivosti. Naime, mogu se javiti svi stanari stambenih zgrada preko svojih ovlaštenih predstavnika i to do 9. lipnja. Više detalja i obrazac za prijavu mogu se naći na internetskim stranicama domouprave. Dodajmo još kako je gradonačelnik na protekloj sjednici gradskog vijeća rekao kako je grad voljan sufinancirati ugradnju dizala u stambene zgrade. Prvo moramo vidjeti kako će izgledati sama mjera od strane Vlade Republike Hrvatske i nakon toga ćemo naravno razraditi mogućnost sufinanciranja. Ja mislim da je bitno da jedinice lokalne samouprave sudjeluju. Dalek je put do jednakih ili bar približno jednakih prava za osobe s invaliditetom kad je riječ o kretanju ovim gradom ili pristupačnosti institucija. Za situacije i obveze koje su odgodive to je donekle prihvatljivo, no za zdravstvene institucije definitivno nije, jer u toj skrbi ne bi smjelo biti diskriminacije. I stigli smo do sporta. U drugom kolu Hrvatskog kupa u badmintonu za mlađe kategorije koji se održao u Čakovcu, član Dubrovnika Patrik Karamatić osvojio zlato u pojedinačnoj konkurenciji, dok je u mješovitim parovima osvojio srebro. Znači, ovo je bilo drugo kolo Hrvatskog kupa do 17 i do 19 godina u kojem sam se natjecao. U kategoriji do 17 godina ostao sam prvi, kao i u prvome kolu i u miksanim parovima sa svojom suigračicom Ranijom Vindiš smo morali u finalu preleti radi njene ozljede.
Pa evo, samim ulaskom u reprezentaciju očekivao sam da ću i ovu sezonu nekako dobro startati, da ću biti u tom nekom vrhu, vamo to tako nazvati, no međutim, ono, stvarno nikad nije u očekivanju da odmah ideš za to neko prvo mjesto, da se odmah staviš na taj vrh, tako da uvijek su očekivanja malo nekako prizemlje, ali kad vidiš rezultat, onda naravno da si sretan. Prvo sljedeće bi nam trebao biti Novi Sad i dobio sam poziv za Izrael na koji bi trebao ići u kamp tjedan dana sa našim izbornikom Nevenom Richterom. Na međunarodnom nogometnom turniru Novalja Kup, koji je održan na Pagu, kategorija U9 škole nogometa, osvojila je zlatnu medalju. Osim momčadskog uspjeha, treba istaknuti kako je njihov igrač Josip Mihaljević proglašen najboljim strijelcem i igračem. Pa je, evo, bili smo, znači, kao što je već najavljeno, na turniru Novalja Kup i malci 2014. godište su osvojili prvo mjesto, vratili se u grad sa peharom i u ekipi imamo, znači, Jespa Mihaljevića koji je bio najbolji strijelac i zasluženo najbolji igrač turnira. U toj kategoriji 2014. godišta je bilo 24 ekipe, smještene u 6 skupina po 4. I evo, malci su, znači, kao proplasirani izborili nastup dalje i jedna zanimljivost, u četvrtfinalu su se sastale naše dvije ekipe međusobno i na kraju je prolaz riješen izvođenjem penala i evo, ekipa ova koja je osvojila turnir je bila uspješnija 5-4 u izvođenju penala. Pa evo, znači, imamo sad malo dinamičan raspored u sljedećem razdoblju. Ovaj sad vikend, u subotu, imamo završnicu za ove U10, znači 2012. godište. Vikend iza nam je završnica za U8 za 2014. u Pločama. Tijan iza je turnir Glada Ploča, također u Pločama. Onda idemo na Dalmatinko, Kup u Split i zadnji vikend, znači, imamo turnir u Neumu gdje prvi put sudjelujemo ove godine. Niti 24 sata od početka prijava za utrku Pelješkim mostom u organizaciji Domoušena, danas je za Dubrovačku televiziju potvrđeno kako je prijavljeno gotovo 200 natjecatelja. Jako je dobar odaziv. Ono što me najviše veseli da je najveći dio trkača dolazi iz našeg ovdje lokalnog područja i to je ono što je i bio sami cilj cijelog tog projekta, da se ljudi malo više pokrenu i vidim kako to ide svake godine prema gore, tako da smo, mislim, s time najzadovoljniji. Vjerujem kako ćemo taj limit, prvi limit od 250 brzo postići. S obzirom na to da je i riječ o sigurnosti, s obzirom da će se promet odvijat na istočnoj strani mosta za vrijeme trajanja utrke, iz tog razloga je taj neki limit, pa ćemo vidjeti ukoliko postoji neka mogućnost, ali za sada povećanju broja, ali za sada ne možemo ništa garantirati. U suradnji s Hrvatskim cestama, u svakodnevnoj komunikaciji radimo na onemu što bi trebalo kroz privremenu regulaciju prometa i ono što nam donosi taj jedan plan načina kako će se u to vrijeme provoditi promet i kako ćemo mi organizirati utrku. Gledamo i pazimo na te detalje, prije svega na sigurnost trkača i prije svega na sigurnost prometa. Ipak je riječ o jednom kompleksnom sportskom događaju koji će se organizirati za vrijeme, kažem, redovitog odvijanja prometa. Na državnom ždrijebu za Europsko prvenstvo 2024. koje će se održati u Njemačkoj, kuglice su Hrvatsku smjestile u skupinu B, gdje su još Španjolska, Austrija i Rumunjska. Pa moram reći da mi je puno draže da je Španjolska u našoj grupi nego Francuska. Sa Austrijom i Rumunjskom imamo dva protivnika koje bi, po mom uvjerenju, trebali dobiti. Znači, borit ćemo se za Španjolsko najvjerojatnije za to prvo mjesto. Nije sigurno za podcijeniti ni jedan od tih protivnika, ali ja sam zadovoljan. A kako nas vrijeme očekuje u danima pred nama, donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Promjenjivo na kopnu i pretežno oblačno, povremeno kiša i pljuskovi s grmljavinom. Uz izražene pljuskove lokalno će pasti obilna kiša, osobito u prvom dijelu dana u Dalmaciji i Lici, a zatim ponajprije u Slavoniji. Sunčana razdoblje očekuje se poslje podne. Vjetar na kopnu većinom slab, na istoku umjeren jugoistočni, a duž obale južni i jugo. Najniža temperatura zraka od 6 do 11, na moru između 12 i 15 celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna većinom od 15 do 20 celzijevih stupnjeva.
Uz povremenu kišu mjestimičnih nevarina može biti i na krajnjem jugu naše domovine, osobito prema kraju dana. Uz to promjenjivo oblačno, a puhaće jugo ponegdje i jako. Najviša temperatura od 18 do 21 Celzijev stupanj. Jutro u gradu nestabilno. Oblačno uz kišu i jak jugoistočni vjetar. Temperatura zraka oko 17 Celzijevih stupnjeva. Poslije podne u znaku smirivanja vremena bit će djelomično oblačno, a vjetar će okrenuti na jugozapadni vjetar, temperatura bez veće promjene. Noć oblačna, a vjetar će ponovno okrenuti na jugoistočnjak. Temperatura zraka će se spustiti tek za 1 stupanj, uglavnom će biti oko 16 Celzijevih stupnjeva. Promjenjivo i na Jadranu i dalje uz jugo koje će u nedjelju biti jako, a kiše bi moglo biti i više. U petak i subotu kiša manje česta, ali nestabilno, pa treba računati na mjestimične pljuskove, moguće i neverine. Najpovoljnije biometeorološke prilike će se uz jugo zadržavati na Jadranu, osobito južnom, gdje se i dalje može kod mnogih ljudi očekivati loše raspoloženje, glavobolja i slaba koncentracija, kao i teže poteškoće kod kroničnih bolesnika. U središnjoj i istočnoj Hrvatskoj se očekuje malo povoljnije biometeorološke prilike nego prethodnog dana, no tako malo poboljšanje gotovo i neće osjetiti kronični bolesnici. Pratili ste Dnevnik na znakovnom jeziku. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!